Zapad, europski i kršćanski zapad bio sumničan. Što ti tamo Hrvati hoće? I onda su se naši koji su i inače išli na zapad, na sveučilište. Evo, ja sam Dominikanac, vidi se i po grbu, ali naš utemeljitelj, Dominik de Guzman, Španjolac, inače, je Dominikance slao na sveučilišta od Bolonije, gdje je on boravio, pa Padove, zatim južne Francuske, Engleske i tako dalje. I što su radili naši fratri? Prvo su se formirali, a onda kad bi završio neko studij, onda su išli uglavnom preko sjevernog Mediterana i preko Jadrana na istok, u Bagdad, da nauče sirski jezik. I vi znate da je zapad govorio latinski, ali je trebalo pokazati, dakle, da naši ljudi znadu i latinski i grčki i orijentalne jezike kojima su kulturu koja je bila poznata još od ranog srednjeg vijeka, kojima su željeli dati kao posebno bogatstvo europskom zapadu. Mi znamo da tek od Karla Velikog se stvarno organizira hrvatska država, hrvatska kultura, i zato smo išli tražiti po raznim bibliotekama, arhivima ono što bi koristilo svima. Tako imamo jednoga Hrvata, zove se ili javlja pod imenom Herman Dalmatin, koji je napisao dosta knjiga, dosta stvari, a naši su to onda s istoka prenijeli u latinski i pružili svim zapadnim kršćanima da mogu učiti na tome, da mogu se međusobno pomagati. Ova naša knjiga, čuli smo da je vrlo teško nastajala, ali htjeli smo da to bude pokazatelj svima što su Hrvati radili, kako su učili, kako su svoje znanje nastojali prenijeti i drugima, susjednim narodima. I nije malo ljudi Hrvata koji su nakon studija na zapadnoeuropskim učilištima i sveučilištima, koji su onda išli na istok u Bagdad i koji su se formirali da bi mogli prenijeti
sa tih jezika na latinski kojim su govorili zapadnoevropljani, dakle kršćanske zemlje, da im bude od koristi. Mi smo ovdje donijeli uglavnom sve ono što je već posjedovao hrvatski znanstveni korpus, ali je to trebalo pokazati i drugima. Jer mi smo se raširili kasnije iz ovih ili onih razloga na razne dijelove našeg planeta, ali smo htjeli ostati nosioci kulturnih vrijednosti svim drugim narodima. Onima na Mediteranu, ali i unutrašnjosti Europe. Pa zato mislim, ako uzmete ovo u ruke, da ćete naći puno vrijednih, dobrih stvari i da ćete steći uvjerenje da naši pređi nisu bili neznalice, nego baš naprotiv, bili su nosioci kulture i znanosti i htjeli to isto prenijeti i drugima. Pa mislim da naš šef školske knjige, kolega Deliver i drugi, su uložili također puno truda da pokažu svijetu tko smo mi, da smo mi kulturan narod koji želi svoje znanje, svoju kulturu podijeliti sa drugima. A mislim da ta plemenitost treba prevladavati kod nas i danas. Zahvaljujem akademiku Šanjeku, a sada mi prepustuje riječ doktorici Branki Grbavac. Hvala lijepa. Na početku sve skupa srdačno vas pozdravljam. Evo, drago mi je da smo se danas okupili ovdje na ovom mjestu da predstavimo prvi leksikon hrvatskog srednjovjekovlja i mogu vam reći da mi je jako drago da sam mogla biti dio ovoga tima eminentnih znanstvenika i stručnjaka koji se bave razdobljem srednjega vijeka. Za početak ja ću vam nešto reći o samoj strukturi ovoga leksikona. Prvenstveno istaknula bih da je razdoblje srednjega vijeka za Hrvatsku jedno ključno doba, jer je, kao što i svi znate, to razdoblje kada dolazi do stvaranja i formiranja naše države, kada dolazi zapravo do razvoja kulture, znanosti i umjetnosti na ovim našim domaćim prostorima i također u Europi. Hrvatska je naime u razdoblju srednjega vijeka imala jedan vrlo važan geostrateški položaj. Naime, jer se je nalazila na razmeđu dvaju svjetova, dvaju kultura, istoka i zapada, jer su svi kopneni pa i pomorski putevi vodili preko naših krajeva i naših područja, zapravo što je omogućilo da su i ti civilizacijski, kulturni i društveni dodiri bili vrlo intenzivni. Što se tiče samog leksikona, teško je zapravo još do danas postoje
razna mišljenja kada počinje i kada završava srednji vijek. Što se tiče našega leksikona, mi smo u leksikon uvrstili i uključili zapravo sve ključne pojmove, sve ključne osobe za koje smo jasno držali da su napravili puno u srednjem vijeku i također zapravo osobe koje nisu toliko poznate. A vremenski smo se ograničili zapravo na 1526. godinu, upravo iz razloga jer, kao što svi znamo, 1526. godine dogodila se Mohačka bitka u kojoj smo izgubili posljednjeg ugarsko-hrvatskog vladara i već 1527. godine Hrvatska je okrenula jednu novu stranicu u svojoj povijesti. Stoga svi znači ključni događaji, svi pojmovi idu do 1526. godine. Ovdje također moram napomenuti da su središnji akteri hrvatske povijesti isključeni iz ovoga leksikona, upravo iz razloga jer o njima je toliko pisano i o njima se mogu naći podaci u raznim enciklopedijskim i leksikografskim edicijama, stoga smo držali zapravo da taj dio nije potrebno toliko isticati u našemu leksikonu. Također moram napomenuti da pojedine natuknice u leksikonu izlaze izvan okvira leksikografskih članaka. To je napravljeno namjerno zapravo iz razloga što o nekim stvarima za koje smo držali da su manje poznate u hrvatskoj historiografiji, posebno onoj koji se bavi razdobljem srednjega vijeka, treba napisati i pokoju stranicu više. Jedna od njih svakako je natuknica koja se bavi i obrađuje zapravo knjižnu kulturu hrvatskog srednjovjekovlja, koja svjedoči zapravo da su Hrvati već u razdoblju srednjega vijeka imali vrlo razvijenu kulturu čitanja. Ne samo da su imali vrlo razvijenu kulturu čitanja, nego su u svojim osobnim bibliotekama posjedovali vrlo vrijedna djela iz antike, odnosno antičkih pisaca i srednjovjekovnih pisaca, što je vidljivo iz njihovih sačuvanih inventara koji su, hvala Bogu, sačuvani, iz kojih je zapravo razvidno kako smo mi već tada bili jedan vrlo obrazovan narod. Navešću ovdje samo jedan primjer, jedan slučaj zadarskoga trgovca suknom Mihovila pokojnog Petra, od kojeg imamo sačuvan jedan inventar, njegov inventar imovine koji datira iz 1385. godine, iz kojeg je vidljivo da je taj zadarski trgovac suknom u razdoblju druge polovine 14. stoljeća u svojoj osobnoj biblioteci posjedovao primjerak Danteove Božanstvene komedije. I taj spomen u njegovom inventaru je zapravo jedan od najstarijih, ako ne i najstariji spomen Dantea izvan prostora Italije. Također natuknica koja izlazi također iz okvira enciklopedijskih članaka jest ona koja se bavi institucijom notarijata, odnosno institucijom javnog bilježništva, koja je vrlo bitna i vrlo značajna u razdoblju srednjega vijeka i koja je zapravo pokazatelj da je
Hrvatska u razdoblju srednjeg vijeka pratila iste one razvojne trendove koje je to pratila i Italija, odnosno da se istodobno na prostoru zapadne obale i istočne obale Jadrana razvija institucija notarijata. Svi znamo da su za razdoblje srednjega vijeka notarski spisi prvorazredni izvori za proučavanje raznih disciplina, bilo da se radi ne samo povijesti, nego i ekonomije, filologije, prava i ostalih disciplina. Također, željela bih naglasiti da ovaj prvi dio leksikona, prva cjelina, nazvana imena i pojmovi hrvatskog srednjovjekovlja je ujedno i ključna cjelina koja sadrži gotovo 800 raznih pojmova. Druga cjelina posvećena je nazivlju naših imena gradova, planina, rijeka na latinskom jeziku. Naime, tijekom našeg rada na fakultetu došli smo do spoznaje zapravo da naši studenti ne poznaju nazive hrvatskih gradova na latinskom jeziku, što je nedopustivo jer je ipak latinski jezik bio službeni jezik Hrvata sve do 1847. godine. Tako, evo, jedna anegdota, ovom prilikom imali smo predavanje i čitali smo jednu ispravu koja je bila sastavljena u Ninu ili na latinskom nona, i pitali smo jednu svoju studenticu: pa kolegice, da li znate što znači nona? Ona je rekla: pa naravno da znam, to je baka. Tako da mislimo da će ovaj dio svakako poslužiti našim studentima, našim srednjoškolcima, osnovnoškolcima, zapravo i svim ljubiteljima latinske kulture i latinskog jezika. Treći dio leksikona hrvatskog srednjovjekovlja, znači, donosi pregled kronologije događaja i zapravo pokazuje paralelno što se događalo u svijetu i što se događalo u Hrvatskoj, zapravo i pokazuje prinos Hrvatske evropskoj i svjetskoj kulturi. Ovom prilikom željela bih se zahvaliti uredniku povijesti profesoru Deniveru Vukeliću. Moram priznat da nam prošli tjedan je bio vrlo intenzivan i naporan, ali sve to je na kraju lijepo završilo i imamo konačno prvi leksikon hrvatskog srednjovjekovlja. Također, ovom prilikom željela bih zahvaliti i direktoru školske knjige, doktoru znanosti Anti Žužulu, prvenstveno iz razloga što je zapravo među prvima prepoznao vrijednost i važnost ovoga projekta, a kao drugo zato što je omogućio, evo, da mi danas imamo ovu lijepu knjigu ispred sebe, koja govori, na čijim stranicama je ispisana tisućugodišnja povijest koja se događala ovdje na našim prostorima koje baštinimo, a također koju smo mi Hrvati kao narod oplemenili svojom kulturom, koja je u razdoblju srednjega vijeka bila trojezična i tropismena. Stoga se nadam, evo, da će se ovaj naš leksikon, kako su to radili ljudi u srednjem vijeku, kako su u svojim osobnim bibliotekama posjedovali vrijedne knjige, da će se i ovaj naš leksikon naći u domovima sviju nas, jer ja znam da mi ipak živimo u 21. stoljeću kad je sve e-knjige, e-građani, mi smo etiketirani kao e-ljudi, ali ipak se nadam da će ovaj leksikon naći se u našim domovima kao jedno svjedočanstvo o prošlosti, o kulturi i o
vrijednostima naših predaka. Ja se zahvaljujem. Samo da pati, neki kažu nema bubanja, učenje će biti da se lijepo gledamo, da se milujemo i da će nam sve ući u glavu odnosno. Bez bubanja, bez učenja nema ništa. Ja se sjećam da sam morao učiti ako sa infinitivom video amicum inere, video amicum venisse, video amicum venturum esse, vidim prijatelja, dolaziti ti infinitivni oblik koji je bio, ili recimo greci capta ferum cepit victorie mit arte singulit agressus latio, ili ne znam što treba bubati. I ovaj narod mora učiti. I svi oni koji misle da dolaze neka nova vremena u kojoj ćemo se lijepo gledati, milovati djecu i djeca će još predavati učenici. Iz ove knjige treba učiti, to je pašnjak. I nikakva virtualna dinamika koja je neće, može samo napraviti virtualnu demenciju. A vrijednosti se nalaze u knjigama, knjigu zbog toga treba zagrliti kao dragu. Evo.